Svaki dan priča priču. Dragi naši mališani, u čarobnoj knjizi našeg orkestra večeras otvaramo priču Kralj lavova. Udobno se smjestite i ušuškajte, jer priča o kralju Simbi upravo počinje. Bilo jednom pod beskrajnim afričkim nebom jedno čudesno kraljevstvo kojemu su pripadala sva stvorenja što hodaju, lete i pužu. U njegovu je središtu stajala veličanstvena stijena ponosa, uzdignuta nad okolnim ravnicama. Bilo je to drevno prijestolje isklesano rukom vremena. Na njoj je stolovao mudri i pravedni kralj Mufasa, lav čija je snaga bila velika, a srce još veće. Mufasa nije vladao silom, nego mudrošću. Dobro je znao da nijedno biće ne živi samo za sebe, već da su svi povezani nevidljivom niti života. Od najsitnijeg mrava do najvećeg slona, svako živo biće imalo je svoje mjesto u veličanstvenom krugu života. Mufasino mjesto bilo je ono kralja lavova. Sarabi je bila kraljica, a njihov novorođeni mladunac, Simba, jednog dana zauzet će očevo mjesto kao kralj lavova. Jednog jutra čitavo se kraljevstvo okupilo pod stijenom ponosa. Stizale su životinje iz svih krajeva zemlje, žirafe dugih vratova, prekrasne zebre, nosorozi teških koraka, antilope brzih nogu, ptice svih boja, slonovi čija je mudrost bila stara vjekovima. Starješina Rafiki, mudri pavijan, posebnim obredom poželio je Simbi dobrodošlicu u veličanstveni krug života. Posuo je mladunče prašinom i podigao ga prema suncu. Sunčeve su zrake obasjale Simbu, a čitava se ravnica poklonila budućem kralju. Bio je to trenutak nade, trenutak koji je obećavao da će se kotač života nastaviti okretati. Mufasin mlađi brat Skar nije nazočio ceremoniji. Živio je u sjenama stijene ponosa. Nekoć je i sam sanjao o prijestolju, ali sudbina je odlučila drukčije. Dok je Mufasa zadobio poštovanje svojom hrabrošću i dobrotom, Skar je hranio svoje srce zavišću. Bio je ljubomoran čak i na malenog Simbu, koji je sada bio sljedeći u nizu za prijestolje. Vrijeme je prolazilo, a Simba je izrastao u razigranog, znatiželjnog lavića. Svaki je dan donosio nova pitanja, nove pustolovine i nestašluke. Simba je volio trčati ravnicama, juriti leptire, penjati se na stijene i zamišljati dan kada će i sam postati kralj. Mufasa bi ga promatrao s osmijehom. Jednog dana poveo ga je na vrh stijene ponosa. Ono što vidiš, Rekao je blagim glasom. jednoga će dana biti tvoje kraljevstvo. Simba je širom otvorio oči gledajući beskrajnu zemlju. Znači li to da mogu raditi što god poželim? Ne, sine, kralj nije onaj koji uzima, kralj je onaj koji služi. Svaka stijena, svaka rijeka i svako biće dio su istoga kruga života. Mi ne vladamo njima, mi ih čuvamo. Te su riječi ostale duboko u Simbinu srcu, premda tada još nije mogao razumjeti svu njihovu težinu. Skar je međutim znao da se prijestolja ne može dočepati drugačije nego prijevarom,
Stoga je počeo polako tkati mrežu laži. Lukavim je riječima nagovorio Simbu da posjeti zabranjeno groblje slonova, mjesto gdje su živjele opasne hijene. Simba je bio mlad i željan dokazivanja, pa je, zajedno sa svojom najboljom prijateljicom Nalom, krišom krenuo onamo. Groblje slonova bilo je sablasno mjesto. Među golemim kostima davno umrlih divova odjekivao je podrugljiv smijeh hijena. Polako su izmigoljile iz unutrašnjosti slonove lubanje i opkolile dvoje mladunaca i počele ih loviti. U jednom trenutku činilo se da spasa nema, ali iznenada je gromoglasna rika zatresla stijene i kosti. Bila je to rika Mufase, kralja lavova. Jednim je naletom rastjerao hijene, a njihov je podrugljivi smijeh utihnuo dok su kukavički bježale pred Mufasom. Te večeri stari kralj dugo je razgovarao sa sinom. Biti hrabar ne znači tražiti nevolju. Rekao je svojem sinu. Tata, Iznenada ga upita Simba. zauvijek ćemo ostati zajedno, zar ne? Mufasa podigne pogled prema nebu posutom zvijezdama. Veliki kraljevi prošlosti s ovih zvijezda gledaju na nas. Kad god se osjetiš usamljenim, sjeti se da će ovi kraljevi uvijek biti tu da ti pokažu put, baš kao i ja. Skar je bio strašno ljut jer mu je plan propao. Njegovo srce sve se više punilo mržnjom prema bratu i njegovom sinu jedincu. Napokon je smislio strašni plan. Odveo je Simbu u duboku klisuru i rekao mu da ondje pričeka. Zatim je potajno nagovorio hijene da izazovu stampedo krda gnuova. Odjednom se zemlja zatresla. Tisuće kopita grmjelo je poput oluje. Prašina je zaklonila nebo. Simba je ubrzo ostao zarobljen usred jurećeg krda. Skar je zatim otišao Mufasi i rekao mu da je njegov sin u opasnosti. Bez oklijevanja Mufasa je pojurio spasiti sina. Silnim je naporom izvukao Simbu, podigavši ga na sigurno, ali sam je ostao visjeti na rubu stijene. Kad se osvrnuo iza sebe, ugledao je Skara. Pružio je ruku bratu misleći da će mu ovaj pomoći, no Skar ga je gurnuo s litice pobjedonosno se smiješeći. Mufasa je pao usred stampeda. Ravnica je utihnula. Kad se prašina napokon slegnula, Simba je pronašao očevo nepomično tijelo. Dozivao ga je, gurao ga je šapama, molio ga da ustane, ali kralj više nije mogao odgovoriti. Bio je to najtužniji trenutak koji je lavić ikada doživio. Skar je iskoristio njegovu bol. Uvjerio ga je da je upravo on kriv za očevu smrt. Slomljena srca Simba je pobjegao iz kraljevstva, vjerujući da ga ondje više nitko ne želi. Skar je tada preuzeo prijestolje. Hijene su preplavile zemlju. Nestalo je reda. Nestalo je ravnoteže. Trava se osušila. Rijeke su presahnule. Lovilo se više nego što je priroda mogla dati. Nekada plodne ravnice pretvarale su se u pustoš. Daleko od svega toga, iscrpljen i bez volje za životom, Simba se našao sam u pustinji. Nakon nekog vremena stekao je nove, neobične prijatelje. Bili su to Timon, veseli merkat, i Pumba, dobroćudna bradavičasta svinja. Njih dvojica nisu poznavali kraljeve ni prijestolja. Vjerovali su da je život jednostavniji ako čovjek ne nosi teret prošlosti.
poučili su Simbu svojoj životnoj mudrosti. Hakuna Matata. To je značilo živjeti bez nepotrebnih briga i ne dopustiti da prošlost proguta sadašnjost. Godine su prolazile. Mali lavić izrastao je u snažnoga, mladoga lava. Smijao se, pjevao, uživao u bezbrižnim danima, ali duboko u njegovu srcu ostala je praznina koju nije mogla ispuniti ni jedna šala, ni bezbrižan dan. Jednoga dana u šumi je susreo svoju staru prijateljicu Nalu. Više nije bila mladunče. Izrasla je u hrabru i odlučnu lavicu. Ispričala mu je što se događa u kraljevstvu. Skar je uništavao zemlju. Životinje su gladovale. Nala je molila Simbu da se vrati, ali njega je još uvijek progonio osjećaj krivnje. Vjerovao je da nema pravo vratiti se. Tada se pojavio Rafiki. Mudri je starac rekao da prošlost nije lanac koji čovjeka mora zauvijek vezati. Odveo je Simbu do mirnog jezerca. Na njegovoj je površini mladi lav najprije ugledao vlastiti odraz, a zatim se, kao u čudesnom snu, pred njim pojavilo lice njegova oca. Mufasin glas dopirao je poput daleke krmljavine. Zapamti tko si. Te su riječi pobudile ono što je Simba dugo skrivao. Shvatio je da od prošlosti ne može pobjeći, može je samo prihvatiti i učiniti ono što je ispravno. Vratio se kući. Stijena ponosa više nije bila mjesto kakvo je pamtio. Nebo je bilo sivo, zemlja ispucala, životinje izgladnjele. Skar je sjedio na prijestolju koje ničim nije zaslužio. Kad je Simba stupio pred njega, Skar se najprije nasmijao. Bio je uvjeren da se duh prošlosti ne može vratiti. Ali ubrzo je shvatio da pred njim stoji pravi nasljednik. Izbila je velika borba. Lavice su ustale protiv hijena. Nala se borila rame uz rame sa Simbom. Rafiki je svojim štapom tjerao neprijatelje. Čak su i Timun i Pumba, svaki na svoj osebujan način, pokazali da hrabrost ne ovisi o veličini. Na vrhu stijene ponosa Simba se suočio sa Skarom. Skar je ponovno pokušao lagati, pokušao je svaliti krivnju na druge, ali istina je napokon izašla na vidjelo. Priznao je da je upravo on ubio Mufasu. Simbu je obuzeo bijes, ali nije dopustio da ga mržnja zaslijepi kao što je nekoć zaslijepila njegova strica. Skar je pokušao pobjeći i naposljetku se nađe na rubu stijene ponosa. Skar procvili: Ne, Simba, smiluj mi se. I Simba se doista ponovno smilovao u svom lažljivom stricu i mislio ga je poštedjeti. Međutim, čim mu je okrenuo leđa, Skar ga napadne. Brzo poput munje koja je iznad njih zabljesnula, Simba s litice baci Skara gladnim hijenama koji su dolje čekale. Tako je završila vladavina koja je počivala na zavisti, lažima i pohlepi. Nakon godina suše, kiša je konačno natopila suhu zemlju. Trava je ponovno zazelenjela, rijeke su oživjele, životinje su se vratile svojim domovima. Sunce je ponovno obasjalo stijenu ponosa. Simba je postao kralj, no nije zaboravio očev nauk. Vladao je ne zato da bude slavljen, nego zato da čuva ravnotežu života. Prošlo je još mnogo vremena.
jednog jutra ponovno su se sva stvorenja okupila pod stijenom ponosa. Sunce je izlazilo baš kao i onoga dana kada je Simba prvi put bio podignut prema nebu. Rafiki je sada u naručju držao novog lavića, mladunče kralja Simbe i kraljice Nale. Životinje su se ponovno poklonile, a kotač života nastavio se okretati. I tako je završila priča o Simbi, mladome lavu koji je naučio da pravi kralj nije onaj koji vlada snagom, nego dobrotom, hrabrošću i odgovornošću. Dragi mališani, hvala vam što ste bili dio još jedne pustolovine u orkestru priča. Do sljedećeg puta budite dobri jedni prema drugima, vjerujte u sebe i nikada nemojte prestati sanjati. Orkestar priča želi vam laku noć. Čekam te u novoj priči.